Sve vas srdačno pozdravljam i danas na moje kolektivno čitanje. Nadam se da ste svi dobro, da ste zdravi, veseli i sretni. Šaljem vam svjetlo ljubavi, sreće, zdravlja i mira. I želim si od vas da mi komentirate, da mi date lajkiće i da se pretplatite dole desno, da budete obavješteni za moja iduća videa. I danas ćemo imati dvije grupe. Prva grupa vam je kristalna kugla i ova karta broj 6. To vidite dobro, odlično. To vam je prva grupa. Druga grupa vam je broj 28. Sličam danas dobro. I ovaj narančasti kristal. Broj 28 vam je druga grupa. Idemo na čitanje, pogledajte oba dvije grupe ili odlučite se za jednu intuitivno, kako god želite. Ovdje vaša osoba gleda na neke brige, na neku vezu koju je ostavila iza sebe. I sada ima neke brige ovdje što se tiče nekih vrijednosti, financija ili možda jedne bogate ljubavi. Jedne bogate ljubavi za koju se pravi brige. I doći će ovdje do rasprava. Moglo bi se ovdje raditi o nekome koga je upoznala vaša osoba na nekom putu, na nekom dalekom putu, ili misli da ide na put, da ide na put da nađe tu ljubav. Jednu sretnu ljubav, ali ovdje se piše u budućnosti još brige zbog nekih službenih stvari i zbog možda jedne udovice ili jedne osamljene žene koja je bolesna, mogla bi biti ili ući još i u bolnicu. I to su brige vaše osobe. Ovdje ima u budućnosti susreta, ispunjenje njenih, njegovih želja što se tiče neke veze iz prošlosti. Ovo ovdje bi se moglo desiti čak i ubrzo, da se u jednom sastanku nađe neko rješenje za neki novi put. Sada, vaša osoba vas ima u budućnosti, ali ovdje vidim da će biti i rasprava u budućnosti što se tiče vaše ljubavi. Treba sada raščistiti, jer ovdje ćete izgleda naći neki novi put ili je vaša osoba negdje i treba najprije doći do vas, jer nije u istom mjestu, u istoj zemlji ili u istom gradu, a na vašoj osobi leži ovdje posao, rad, što je to god, neki planovi, neki projekti. I radi se ovdje o tome da vaša osoba ovdje ima i neke vijesti jedne druge osobe. To znači, ovdje bi se moglo dogoditi da vaša osoba je imala i neku drugu ljubav sa koju se brine i gleda na to, jer ovdje će dobiti vijesti ili je to obitelj ili je to neka druga veza, neka druga osoba koja gleda na sebe, koja je ponosna,
Ona vam bi mogla biti svjetle kose, svjetle kože i neko ko ima samo pouzdanje i ta osoba treba da je isto negdje iz daleka. Ovdje se puno putovalo i putovat će još i vaša osoba. Ići će vamo tamo i sada da vidimo ovdje, izgleda da vi imate ovdje još neku drugu osobu i mislite ovdje na žalostnim vijesti. Jedna sretna ljubav sa žalostnim vijestima. Kako osjeća ova osoba za vas? Kako osjeća ova osoba za vas? Kako osjeća za vas? Vaša osoba s jedne strane, vidite, ne zna gdje se nalazi sa vama, ne zna kuda bi mogla ta ljubav voditi, osjećaj su, da kažem, moram pričekati, promatrati, ljubavi ima, ali ovdje ima i nekog pritiska i nekako kao da je vaša osoba odlučila da možda ide sama svojim putem i ako osjeća ljubav prema vama, ali da ne zna gdje se nalazi, gdje gazi i da ovdje možda čak vas je osjećala kao srodnu dušu, kao neku obitelj ili nekoga sa kim je bila u prošlosti u skladu, ali ovdje je bilo previše pritiska. Da vidimo da li se ovdje gore radi o jednoj drugoj osobi, kako osjeća ta osoba prema njemu. To je neko tamo ko se nije još vezao za vašu osobu, ali ima tamo mogućnosti, osjeća da je to neko ko je tu i ako želi može uzeti tu ljubav. Kako vi osjećate prema ovoj osobi? Vi ovdje osjećate kao da je to sudbinsko, kao da ste srodne duše, ali da ovdje ima sukoba ili neraščišćenih stvari što se treba ili što će se u budućnosti raščistiti. I nekako osjećate ovdje da je to nešto sudbinsko. Da li i kako još misli vaša osoba za vas ili o vama? Nekako se osjeća nesigurno što se tiče vas. Misli da tamo ima nekih protivnika iza kojih ne može doći. Sa druge strane kaže to bi se moglo i popraviti. Da li vaša osoba ima misli što se tiče vas da ide prema vama kao sljedeći korak? Ne. Ne, zato jer je izgubila kontrolu i zato jer je dobila neke novosti i izgubili su se vaši ritmi i ovdje ima strahova. Ovdje ima strahova. Da vidimo ova ljubav, da li je ipak sa vama na koju još mislim. Kuda to vodi sa vama u budućnosti, što će se ovdje razriješiti, da ćete se još jedan puta sresti, ovdje će doći do nekih razmišljanja, do novih ideja i moglo bi se ovdje desiti da se borite, da li ćete se sada boriti zajedno za nešto ili da li ćete se boriti jedan protiv drugog, što meni ovdje više izgleda da je jedan protiv drugog. A ovaj susret
koji je ovdje sa rješenjem. O čemu se ovdje radi? Ovdje se radi o tome da se mora doći i za puno toga što je nejasno, da se ovdje mora doći do nove istine i da treba promijeniti uloge u tome što pričate, ko će voditi, ko neće. I to što se dogovori, zato treba preuzeti odgovornost. I ovdje se radi o tome u susretu da je ovo neka ljubav iz neke suradnje, posla, planova, možda čak iz radnog mjesta ili nekog kluba, nekog plesa, ne znam, staračkog doma, škole, studenti, nešto tako. Ovdje se radi o tome da ovdje vaša osoba bi mogla ili sresti ili ćete vi sresti jednu novu ljubav koja će imati budućnost i koja će biti jaka. Da vidimo da li je ta ljubav, da li ćete vi ući u jednu novu ljubav, da li ćete vi ovdje ući u jednu novu ljubav kao vi ćete ovdje doći do neke promjene ili ćete se preseliti ili da to više izgleda da kao da idete iz jednog mjesta na drugog, na drugi i tamo ćete biti uspješni, imat ćete nove prijatelje i doći ćete do uspjeha, pohvale i bit ćete priznani, dobro priznati. Da vidimo da li ćete tamo na tom novom mjestu ući u neku novu vezu, novu ljubav. Čujte, to je nekako kao da si pravite puno briga, a vaša osoba ovdje za koju pitate da li će se još javiti, da li će biti ovdje susreta sa vama. Jer vaša osoba vidim da vas je negdje čak možda i zaboravila i stavila vas je ili vas je stavila na stranu, jer ovdje ne zna gdje se nalazite, kako ste osjeća da ovdje nešto nije bilo u redu. Ovdje bi moglo doći do susreta u idućih do 2 godine i do 1 novog puta. Nemojte tako dugo čekati, živite vaš život dalje i uživajte u vašem životu. Da vidimo ako još ima budućnost ova veza. Da li još ovdje ima budućnosti? Recimo, ne. Ovdje će se razgovarati, ovdje će se razriješiti. To vam je jedna sudbina, to vam je jedna osoba koja je prošla u vaš ili došla u vaš život za neko vrijeme. Nešto ste ovdje naučili, nešto ste ovdje trebali razriješiti, možda su to stari računi iz starih života, iz prošlih života i to vam je bila sudbinska zadaća. Da vidimo savjet Anđela za vas. Zaštićeni ste, treba vam reći ovdje karta ispod deka. I da vidimo sada još jedan savjet Anđela. Savjet Anđela, što kažu Anđeli tome?
Definitivno vaša osoba se neće vratiti, ovdje izgleda da će biti još nekog susreta, možda negdje na nekoj zabavi, negdje na nekom čak i mjesto gdje ćete oba dvoje odmarati i onda ćete doći do jednog razgovora. Što će to dovesti sa sobom, to treba pogledati kasnije, nećemo ulaziti u to. Da vidimo savjet Anđela. Budite zahvalni za to što imate, vi imate moć, ovo vam je sudbina. Vi već imate i moć i možete utjecati na stvari. Ovdje se radi o tome da vam kažu anđeli, uzmite ono što vam život pruža, uživajte u tome, dajte iz punog srca, veselite se na svemu što dobivate i budite prirodni, povežite se možda i sa prirodom, idite u jednu šetnju, u šumu ili gdje već vi želite, na jezero, negdje u park, negdje. Idite tamo gdje ima i cvijeće ili usadite u vašoj kući cvijeće. Ovo vam je sudbina i sada ste na odluci kako i kuda će ići vaš život. To znači idite dalje. Ovo su sve čitanja koja mogu važiti za vas, ne moraju. Uzmite ono što vama služi, dajte mi jedan like ako vam se sviđalo i naravno komentare, pretpratite se dole desno da budete obavješteni za moja iduća videa. Volim vas puno, puno sreće, zdravlja. Do drugi puta! Da vidimo ovdje. Vaša osoba ima ovdje neku ljubav, neku romancu na koju gleda ili je zaljubljena, romantično zaljubljena, nekako misli na neke rasprave što se tiče neke romance, nečeg sretnog ili neke pomoći, neke pomoći iz neke službene strane. Vaša osoba gleda na ljubav, na vaš brak i gleda i da vaš brak ili vaša veza, za svakoga će to važiti drugačije, uzmite ono što vama služi ovdje, da ovdje ima možda nekih rasprava, nečega što možda trenutno nije tako kako bi trebalo i ovdje je bilo i nekih prevara, ali ipak vaša osoba ovdje misli na to održati vašu vezu, vaš brak, što je god, da bude uvijek sretno, želi sreću, želi sretnu vezu i na to gleda i tamo i gradi. I ako ima ovdje nekih rasprava, trzavica ili je bilo nešto u prošlosti što je bila neka prevara, onda misli i na to da se to prebrodi i da se ovdje ide jednostavno dalje. Jednostavno dalje u sreću, u zajedničku sreću i da se ovdje treba nešto promijeniti u vašoj vezi, naći novi put, naći će se novi put i to će vama izgledati kao jedan poklon. Što se pokazuje kod vaše osobe u budućnosti? To vam je da će biti ovdje ili miješanja ili nekih prepreka u vašoj vezi koje će se ali ipak sretno riješiti. Pišite mi o čemu se radi kod vas, opišite mi vašu situaciju ako rezonirate, ako vam se sviđa dajte mi jedan like, za one koji se niste pretplatili, pretplatite se dole desno da budete obavješteni za moja
iduća videa. Na vašoj osobi leži posao, rad, projekt, nešto na čemu želi raditi. I vidim ovdje da u vašoj prošlosti je bilo možda nekoga isto u vašem životu, za što zna vaša osoba. Moguće je da je vaša osoba imala nekoga, ali to, da, to je bila o nečemu o čemu se je varala. Ne vidim ovdje direktno prevare kao prevara da vas je varao sa jednom drugom ženom, nego da je ovdje možda bilo nekog flirta, da se ovdje željelo doći do jedne bolje situacije, da dođe do promjene što se tiče vrijednosti novaca na jedan novi put, ali to je bila prevara i ta prevara će tak i tako voditi do jednog novog puta sa promjenom sa vama, što će biti kao jedan poklon na kući, za kuću, za sigurnost. I ovdje će doći isto i do sastanka i razgovora i u obitelji. Da vidimo kako vaša osoba osjeća za vas. Ovo je najviše za one koji već imate neku vezu i sumnjate. Vaša osoba osjeća da nekako kao da je zatvorila njeno srce, nekako kao da možda se nekako boji kroz to što se desilo, da li je to sa vaše strane, sa oba dvije strane. Ovdje je u stvarnosti došlo već do nečega gdje se nešto pokrenulo, gdje je možda neka romanca s njegove i sa vaše strane ili samo sa njegove strane dovela vašu osobu u razmišljanje da nešto treba raščistiti sama u sebi i da treba raditi na sebi. Da li vaša osoba vas voli? Vidite, vaša osoba je uvijek spremna ići sa vama na jedan novi put. S jedne strane vam se divi, ali s druge strane nekako je vaša osoba žalosna, povrijeđena, nekako kao da se možda čak i odstranila i kao da možda joj ne date niti vi to pravo da je sigurna vaše ljubavi. I ovdje ima i nekih sukoba, ali to je dato nekako kao od neba, kao iz duhovnog svijeta, da se ovdje trebate raspraviti i ući sami u sebe ili se okrenuti sami sebi, da razmislite malo o vašoj ljubavi, jer ovdje ima divljenja, ovdje se može sve iz početka početi, može se usaditi novo sjeme koje treba paziti. Tako osjeća vaša osoba za vas, iako vam se divi, vaše ljubavi nije sigurna. A kako vi osjećate za vašu osobu? Izgleda da ste već dulje zajedno, da već imate jedan dugi put zajedno i da ćete i dalje ići zajedno. Iako trenutno ovdje nekako ste osamljeni. Vi osjećate ovdje, s jedne strane to promatrate, sumnjate, skupljate informacije i kao da kažete taj put je nekako uzak, nekako nije. Ovdje i vi ne osjećate sigurnost i ako osjećate ovdje ljubav, romantiku, ali nemate sigurnosti.
moram reći tome da se ne osjećate sigurno sa vašom osobom. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Vrijeme je sigurno da raščistite, da ovdje dovedete nešto u pokret, da se nešto odluči. Da vidimo zašto je to tako, zašto vi ne osjećate ovdje sigurno sa vašom osobom, kakve podatke ovdje želite prikupiti, što ovdje promatrate, zašto promatrate, što je to što vama nedostaje sa vašom osobom, nečega ste se ovdje bojite. O čemu se radi ovdje? Aha, ovdje se radi o tome. Da ovdje ima stvarno nekih ozbiljnih briga i da li su to, ako imate već djece, onda ovdje imate i brige zato jer su djeca ovdje, jer ovdje imate brige i za vašu obitelj. Vaša osoba je tu i želi održati ovaj prijateljski, obiteljski krug, ali zbog čega se vi sada ovdje pravite brige? Izgleda da se pravite brige zbog toga ako je to stvarno tako, da li će to ostati. Kuda će voditi vaša veza, da, kuda će voliti ova veza, da vidimo što kažu ove karte. Vidite ovdje, vi ćete ostati zajedno do duboke starosti, tamo vodi vaša veza i treba ipak nekih odluka dovesti, važnih odluka, ali ova veza meni izgleda da nema razloga da ovdje sumnjate. Kakve namjere ima vaša osoba za vas? Vaša osoba želi jedan novi put sa vama, želi neke promjene. Želi promijeniti tu situaciju, možda se malo više sama osloboditi, vama dati više slobode i da ovdje dođe do više samopouzdanja i da date jedan drugome više snage i da obilazite sa vašim situacijama i problemima malo ozbiljnije i da dajete više važnosti jedan drugome. U vašem životu stvari dolaze, odlaze, ali izgleda da vi ovdje imate jednu čvrstu vezu. Da vidimo kako vi mislite za vašu osobu. Nekako kao, ne znam, vi nemate tu sigurnost u toj osobi, u vašem partneru, nešto vas ovdje spriječava, neke opasnosti vidite, ali meni se čini da su to opasnosti više u vašim mišljenjima nego stvarno, jer vidim ovdje da vaša osoba gleda na brak i da je ovdje to i sudbinski povezano i da ovdje ima vrijednosti, da ovdje ima bogatstva. Da li je to sada bogatstvo što se tiče novaca, vrijednosti kuće, stana, auta ili da li je to
vrijednosti, osjećaja, jer ja vidim ovdje da vaša osoba osjeća za vas i ako vam to ne pokazuje. Da vidimo da li vam je vjerna vaša osoba. Dobro. To bi se moglo reći da gleda i neke druge, da nije uvijek tamo i tako kako bi trebala biti, a kako to izgleda sa vaše strane. Vi to vidite kao sudbina, tako treba biti. Da li vas vaša osoba voli? Ne bih rekla da je sasma vjerna u vašem braku. Mm-hmm. Vaša osoba vas ne bi izdala i moram vam reći da je za svaki sukob je spremna i da ste vi ona osoba koja je važna u njegovom, njenom životu. Vodi u duboku starost, da vidimo ovdje još savjet anđela, što vam preporučuju anđeli. Anđeli kažu budite oprezni, budite ovdje osjećajni, pokažite vaše svjetlo i nemojte nikoga vrijeđati niti povrijediti, ali ne dopustite i da vas neko vrijeđa ili da vas neko povrijedi. Zaštićeni ste i budite u svome svjetlu. Stavite svjetlo oko sebe tako da se i osjećate ovdje zaštićeni, jer vi imate vašu sreću, ne može biti u stvarnosti bolje, kako se i ovdje pokazuje. Dobro, u jednoj vezi može doći do trzavica, može se desiti jedno ili drugo, neke nevjere ima ovdje, a moram reći, ali vi ste zaštićeni i to je ta sreća, ne trebate tražiti dalje. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, volim vas puno, do drugi puta, hvala na gledanju.